Novatina, ja imam čaroban glas, a hrvatski poduzetnici vlada hulje ilegalno moj glas iznajmljuju u cijelom svijetu. Ja sam čuo da oni već 13 godina ilegalno iznajmljuju moj glas i to u Italiji, Njemačkoj, Austriji, Srbiji, Bosni, Europi, Kini, Rusiji, Japanu i Americi. Izvinite, moj glas ne smijete nikom iznajmljivati, ja ne želim biti radio postaja ni radio centar. I čuo sam da su hrvatske radio postaje i HRT upleteni u ilegalnu industriju koja se sva vrti u iznajmljivanje tuđeg glasa. Ali ja nisam radio postaja, ne želim biti rob ničije zarade, ne želim biti rob ni hrvatske radio mafije, ni HRT mafije, ni mafije hrvatske vlade, ni poduzetnika, nego ja hoću zarađivati za svoj život, a ne robovat mafiji koja vodi prevare svjetski. Kao prvo, nemoguće je da se nečiji glas samo tako čuje tako daleko. Kao drugo, oko svijeta je sigurno neka satelitska mreža koja prenosi zvukove, jer mora biti da je neka satelitska mreža, jer inače je znanstveno nemoguće da se nečiji glas toliko daleko čuje. Ali ja ne želim biti ni robo prevara, ni robo prevara, ni satelitske mreže. Ja želim normalno živjeti i zarađivati novac, a ne biti rob radio industrije, ni ilegalne zabavne industrije, ni rob radio prevaranata, ni šta znam šta.